Dobro večer. Cut the music, ok. Dobro večer, dobrodošli u moju najnoviju izložbu koja se zove Ja nisam opsjednut seksom. Ja nisam opsjednut seksom. Sigurno? Da, upravo tako. Dakle, vrlo mi je drago što mogu prikazati dva moja najnovija rada koja su remek dijela svjetske umjetnosti. Evo, sad možemo prijeći na prvi rad. Koji se zove? Dužina, to jest veličina, nije važna. Kao što vi svi shvaćate što to predstavlja, najveća kita u svijetu. Imamo dokazni instrument. Sad slušatelji, to je gledatelji vjere. Gore je tam negdje unutra. Da? Puni 100 cm, ko ima veću nek mi se javi. Ok. Dakle, čega snimamo malo iz drugih kuteva. Najveća kita na svijetu, Ček. ali veličina nije važna, dakle, nije važna uopće koliko je, veličina nije važna. Lice nije važno. Jedan zoom prema ovdje. Ja se jako ponosim ovim radom, to. Komentari. Ne znam kako ću spavat danas. Dakle, ovo je isto zgodno. Dakle. Zgodno remek dijelo ovoga. Zgodno remek dijelo, da. Mario. Dakle, što vidimo ovoga, to su obline. Dakle, jako ekspresivni. Važno je jedna stvar. Lice nije važno. To je poanta ovog dijela. Nadam se da ste shvatili to. Ok, dođite na moju sljedeću izložbu koja će biti uskoro. Dobro večer, dame i gospodo. Vi gledate radio televiziju Šor. Današnja tema je pranje u nesvijest. Naime, kako je današnja televizija zagušena glupim dokumentarcima tipa pravilna upotreba prezervativa ili spolne bolesti, odlučili smo malo promijeniti temu u nešto zanimljivije. Današnja tema je, kao što rekao, pranje u nesvijest. Kako bi to zornije prikazali, doveli smo u studio jednog gosta. Molim vas, pojavite se sa Marijom, prijateljičarem iz Vrapča. Mario, pozdravi publiku. A sada ćemo, radi gledalci, sustavno prikazati sve moguće načine pranja u nesvijest. Kao prvo, jedan od najčešćih načina pranja na nesvijest je paljanje na nos. Ovaj način pada je prilično bolan ukoliko nemate nekakav zaštitni pokrov ispred sebe, ali pruža najbolji doživljaj. Je tako, Mario? Dalje. Drugi, najčešći način pranja na nesvijest je pranje na leđa. I ovaj način pada također zna biti vrlo bolan ako nema nekoga da vas zaustavi. Kao što vidite. Sljedeći način padanja ovaj način padanja je veoma rijedak, ali još rjeđi način je padanje na lijevi bok. Ovaj način padanja je vrlo bolan i zato je ekstremno rijedak. U novije vrijeme prilično popularno je padanje u nesvijest u stilu slavnih osoba. Christopher Reeves. Terminator tebi slušu. Hasta la vista, nenes! Barbara Streisand. John Wayne. Dragi gledalci, ovim bi zaključili preglede pranja u nesvijest. Nadam se da ste nešto korisno naučili. To je dobra ga.
večer, dragi gledatelji, dobrodošli u moju novu izložbu pod imenom Ja stvarno nisam opsjednut seksom. Verzija 2. Dakle, preskočimo uvod i idemo odmah na moj prvi izložak, koji sam malo zaboravio kako se zove, ali nema veze. Vi kažete izložak. Jako se ponosim njime, to je fakat remek dijelo. Riječi to ne mogu opisati, jednostavno to morate vidjeti. Lice nije važno, broj 2. Lice nije važno. Ne znam što bih rekao o ovome, jednostavno... Dakle, jedno od najveće remek dijelo. Da, samo da nešto izmjerim. Samo izmjeriti, ali ne idem vam. Ok, vrlo dobro. Ok, to me samo zanimalo. Sad možemo prijeći na moj novi rad. Koji nije još potpuno završen, ali svejedno želim vam ga prikazati. Ovo je prava stvar. Lijepa guza, joj, kako mi, joj. Moramo sad malo. Dakle, pred nama vidimo posebno rad skulpture ovdje malo ne valja. naše izložbe, ništa ne valja, sve to u redu. Ok, sad ja okrećem. Dosta perverzija, molimo. Ipak možda će ženski dio ekipe gledati ove umjetnine, stoga molimo za krajnje razumijevanje prilikom gledanja ovih scena. To dakle, ne za mlađi ispod 18 godina, to je 17 tamo nas ih puno jeste tu. Ne mogu bez rukavica. Ok, to smo glavna dva izložka večeras. Još samo postoji... Malo izdalje ga, molim. Trenutak šutnje. Još možem prikazati ovo je tek početak novoga rada, koji će se pretvoriti u nešto jako veliko. Do sada je malo dosta. Dakle, kažete da ima tendenciju rasta. Ima tendenciju rasta, tako je. Ne. I time završavamo večerašnju izložbu. Nadam se da ćete doći i vidjeti moju izložbu Ja stvarno, ali stvarno nisam opsjednut seksom, verzija 3, koja će biti uskoro, naravno. Doviđenja. Doviđenja.